svim članicama i članovima SDP-a moramo omogućiti da u buduće glasuju, jer ako u svojoj stranci nećemo graditi demokraciju, onda ćemo teško to moći graditi i u državi. Jer ćemo biti jedan dana za oštru kampanju, sad nešto promijeniti od prošlog? Od prvog dana kampanju sam vodio na isti način. Komunicirao sam ono što mi je bitno, ono što se odnosi na budućnost i na politike SDP-a. Komunicirao sam onome što u SDP-u treba promijeniti, ali isto tako i ono što u hrvatskom društvu treba promijeniti, jer mi se ne borimo samo za unutarstranačke fotelje, jer ako se ova utakmica svede samo na to, onda bolje da u nju nismo niti ulazili. Mi se borimo za upravljanje društva u kojem svi zajedno živimo. I to je najbitnije. Naravno, u nastavku kampanje govorit ću o tome, jer zato smo tu. Čuo sam neke informacije o nepravilnostima, ali dopustite mi da sve dokumente koji se tiču toga proučim i onda procijenim hoću li ulagati i prigovore. Ako pobijedite, prvi potez? Ako pobijedim, prvi potez. Pa rekao sam, prvo je ovo. Dakle, moramo vratiti demokraciju u SDP, ali to nije jedini potez. Mi imamo mnoge izazove koji su pred strankom od financijskih, organizacijskih i kadrovskih. To su stvari kojima ćemo se baviti, ali isto tako kao što sam rekao. Mi se ovdje ne takmičimo samo zbog naših unutarstranačkih pozicija. Ovdje smo zbog popravljanja Hrvatske. Najvažniji potez bit će okupljanje svih SDP-ovki i SDP-ovaca koji žele raditi na programima, ali isto tako i nestranačkih osoba, lijevih osoba, intelektualaca, onih s kojima ćemo stvoriti program za bolju Hrvatsku. To je najvažniji potez kojeg mogu povući i to je ono bez čega sve ovo ne bi imalo nikakvog smisla. Znači, stvarat ćemo politike za bolju Hrvatsku, politike koje će davati odgovore na probleme koje naši građani imaju sada. Rezultati su puno bolje nego što smo se jučer rastali sa Iblerovim trgom. 15% za ostatka nije prevelika razlika. Ja sam apsolutno uvjeren u drugom krugu kad ćemo ostati jedan na jedan, kad ćemo početi razgovarati o konkretnim stvarima i o konkretnim mjerama koje treba poduzeti i konkretnim potezima, da će se onda vidjeti tko može i tko ima snage da to provede, a tko ne. Ja ću vas samo podsjetiti da za izborima za župana Varaždinske županije, da je kolega Čačić jedva ušao sa 17%, da je kolega Štroman imao 48,6%. Pa u drugom krugu znate ko je pobjedio i ko je župan Varaždinske županije. Prema tome puno veće razlike su se stizale, pa sam ja tako uvjeren da ću ja stići ovu. Nemojte zaboraviti, ako ovo bila utrka na 100 metara, ja sam krenuo kad je već Peđa bio na 50. Prema tome, moje poruke su ipak stigle do dobrog dijela mojih kolegica i kolega i ja vjerujem da će u drugom krugu, odnosno ovih sljedećih 7 dana, biti sasvim drugačija situacija. Od onih poruka okupljanja zajedništva, otvaranjem SDP-a novim ljudima, pružanje svima jednake šanse, upozoravanje da imamo jedan te isti krug ljudi već 12 godina, da se ništa ne mijenja, te poruke će ostati iste. Ali u sljedećem tjednu ćemo se malo baviti ustrojom stranke, na koji će način funkcionirati predsjedništvo, klub u Saboru, glavni odbor. Hoćemo li raspuštati gradske organizacije ili nećemo raspuštati gradske organizacije? Želim da se to jasno zna. Znate moj stav, nema raspuštanja niti jedne gradske organizacije, možemo raspuštati samo tijela stranke. Rekli su mi ljudi na terenu, ne možemo vam objasniti kako smo se osjećali kad smo se nakon 20 godina morali ponovno učlanjivati u SDP jer nas je netko raspustio. Dok sam ja predsjednik stranke, toga neće biti. Iz najbližeg kruga kolege Peđe je bilo javno govoreno da treba raspustiti gradsku organizaciju grada Zagreba. Jer želim jasan odgovor od kolege Peđe, da li razmišlja o tome da raspusti gradsku organizaciju grada Zagreba. Ima takvih stvari koliko god hoćete o kojima ćemo razgovarati sljedeći tjedan.